Hoćete ja uvodno, kratko. Evo, već ste vidjeli na sjednici vlade, danas je usvojena uredba o ocjenjivanju učinkovitosti rada državnih službenika, nešto što smo, obzirom na zakon o državnim službenicima, zakon o plaćama državnim javnim službama koji je stupio na snagu 1.1. ove godine, bili dužni usvojiti. To je, sad bih rekao, zapravo i zadnja uredba uz ovu uredbu o zapošljavanju koju smo usvojili prošli tjedan na sjednici vlade. Sve to, cijeli taj paket, dakle, i zakona i ovih uredbi je zapravo dio i onih reformi, dio onoga što je i u samom nacionalnom planu oporavka i otpornosti za razvoj 2021-2026. Ja ću ukratko samo reći ono što je zapravo najbitnije uz ovu uredbu i što bi moglo zapravo interesirati gotovo 55.000 državnih službenika i namještenika u Republici Hrvatskoj, koja je zapravo bila svrha donošenja ove uredbe, a nastavno i na ove zakone koje sam prethodno spomenuo, dakle da na neki način valoriziramo učinkovitost i kvalitetu državnih službenika, da na neki način razlikujemo one državne službenike koji su izvrsni, ako mogu reći deluxe, od onih koji su nešto manje dobri, da ih na neki način nagradimo, i to prije svega mislim na vertikalno napredovanje u smislu da mogu napredovati na radna mjesta koje su bolje plaćene, dakle da imamo tu vertikalno napredovanje, ali isto tako i horizontalno napredovanje u smislu dodatka na plaću. Činjenica je do sad, dakle, državne službe imali ste mogućnost ocjenjivanja, dakle od 1 do 5, a maksimum što ste mogli dobiti je 2 slobodna dana. Dakle, 2 dana godišnjeg odmora, što ponekad čak i neki državni službenici, obzirom da znamo da je osnova 20 dana godišnji odmor, ali obzirom na godine staža, obzirom na status obitelji, odnosno imajući u vidu da netko ima i djecu, je došao do tog maksimuma od 30 dana, pa mu tih dodatnih zapravo 2 dana nije niti ništa značilo, niti ih mogu koristiti. Na ovaj način ćemo, ovisno o njihovim ocjenama koje će dobiti, imati mogućnost, dakle, dodatka na plaću od 3%. A ako gledamo neki hodogram, s obzirom da s ocjenjivanjem počinjemo i da će prve ocjene biti 2026. dakle za prethodnu kalendarsku godinu 2025. Ako će u 25. i 26. godini državni službenik dobiti izvrstan, dakle najveću moguću ocjenu, dobit će 6+6, dakle za izvrstan dobiva 6 bodova, dakle ukupno 12 bodova, i kada ostvari 12 bodova, ostvaruje i pravo na 3% dodatka na plaću. Ja mislim da ćemo na taj način, i to želim zapravo jasno naglasiti kada govorimo o ovim ocjenama, već ste o njima pisali, dakle kako se konkretno zovu, nisu brojčani izraženi su jezično, ako mogu tako reći, od nezadovoljava, zadovoljava, uspješan, naročito uspješan i izvrstan. Ja bih rekao da ova srednja ocjena uspješan, i to je jako bitno, volio bih da zapravo to svi shvate, prvenstveno državni službenici i namještenici, u ovom slučaju uspješan zapravo znači i označava osobu koja je izvršila sve svoje radne zadatke. Ja bih rekao da je to osoba koja je dobila zapravo, ako možemo pretočiti u sadašnje ocjene, ocjenu 5. Kada govorimo o naročitom uspješnima i izvrstima, to je netko tko je povrh onoga što je imao dano u zadaću, dakle da izvrši u toj kalendarskoj godini, pokazao i neke druge kvalitete ili pokazao nešto što, zbog čega i zaslužuje status naročito uspješnog ili izvrsnog. I ja mislim da moramo postati svjesni da situacija koju sad imamo, a to je, ako gledamo ocjene do sad, 90 i više od 90% državnih službenika dobiva najveću ocjenu, da to nije životno, nije realno. I mislim da je došlo vrijeme napokon da, kažem, uvedemo ovakav način ocjenjivanja koji će doista razlučiti one koji su, ja bih rekao, doista izvrsni ili deluks državni službenici, koji teško i neživotno da može biti od onog postotka koji smo i sami u samom zakonu, ali u samoj ovoj uredbi i predložili. Dakle, govorimo onih 15, odnosno onih 5%. Evo, ukratko, ako sam nešto zaboravio, ja sam siguran da ćete mi vi svojim pitanjima to podsjetiti. Kvote, koliko može biti službenika ocjenjeno vrlo uspješno? Dakle, govorimo 15%. Naročito uspješan, 5% je izvrstan. 5% izvrsnost. Dobro, šta ako u nekoj ministarstvu ima 6% izvrsnih i ne uđe u tu kvotu? Dakle, postoji odbor koji će preispitivati ove ocjene koje su naročito uspješan i izvrstan. Taj odbor će u konačnici donijeti svoju ocjenu. Ono što ste i sami sada mi ovim pitanjem i podsjetili, ono što smo još uveli uz ovo ocjenjivanje koje će se vršiti za svaku kalendarsku godinu, najkasnije, dakle, u tekućoj godini do 28. veljače, jest i samo ocjenjivanje državnog službenika. Dakle, državni službenik će sam sebe na neki način ocijeniti, isto tako će se to uzeti u evaluaciju i u konačnu ocjenu. Ali, ponavljam, pozivam na, ja bih rekao, realnost i pozivam na neki razum. Neću reći za svoju ekipu ili svoj tim ili svoje ministarstvo, ali mislim da svatko od nas koji se nalazi u nekoj radnoj sredini
gdje imate stotinu zaposlenika, mislim da teško možemo reći da imamo ono deluks izvrsnih više od 50%. Dakle, to je nešto što je realno. Mislim, ja bi tu čak analogiju povezao i sa obrazovanjem, gdje isto tako teško možemo govoriti da su apsolutno svi učenici, 90% učenika zaslušuju izvrstan, ali to je neka druga domena. Ali ja mislim da svi moramo malo prihvatiti da smo došli u fazu 21. stoljeća 2024. godine, da doista primijenimo kriterije objektivnosti I na neki način realnosti i da doista državne službenike, namještenike, kada govorimo o njihovom ocjenjivanju, doista na neki i ovaj način i kroz ovo ocjenjivanje motiviramo zapravo i mlade ljude da uđu u državnu službu. Mislim da je ovo jedan od načina na koji ćemo to postići.